Dobro jutro. Danas radimo namaz od maslina i tune. Za to nam je potrebno zelene masline, kapare, crne masline, ružmarin, češnjak, majčina dušica, limun, svježe pecivo i tuna iz konzerve. U sjekač stavimo iskoštene zelene masline. I kratko i grubo nasjeckamo. Zatim iz sjekača izvadimo polovicu grubo nasjeckanih maslina. A u sjekač dodamo polovicu kapara, naribane korice limuna, polovicu tune iz konzerve, češnjaka. Također dodamo nekoliko listića ružmarina, malo soka od limuna maslinovo ulje nekoliko listića mažurana i sve zajedno izradimo u namaz. Dobivenu smjesu premjestimo u zdjelu s grubo sjeckanim maslinama. Sve zajedno izmiješamo. I postupak ponovimo s crnim maslinama. Pripremljene namaze stavimo na tanjur. Uz njih smo poslužili svježe prepečeno pecivo i uz ovo jelo preporučam crno vino Plavac. I to je to. Dobar tek!